Sve ćemo to nakon izbora. Dakle, mi smo u ovoj fazi, a i Dubravka koja je evo 4 puta birana u Europski parlament, koliko ja znam, jedina od svih nas. Nije niko od nas izabran 4 puta. Obavila je sjajan posao, jedna je od 8 pod... Molim? Tek treba biti izabran. 4. A, dobro. Evo da se ja zabunim ponekada. Izabrana 3 puta, bit će 4. put izabrana. U što ne sumnjam, je odradila sjajan posao. Mi smo zajednički tada 2019. kada se formirala komisija Ursule von der Leyen, a ja sam u to doba bio pregovarač u ime EPP-a, ako se sjećate u onom postizbornom procesu, da Europska pučka stranka zadrži ključnu instituciju, to je Europska komisija, dogovorili da Dubravka u svom portfelju ima baš kao mandat demografiju i demokraciju, predstavljala je komisiju u konferenciji o budućnosti Europe, velikom inkluzivnom konzultativnom procesu koji je uključio ogroman broj europskih građana, pa i u Hrvatskoj, različitih udruga, asocijacija, znanstvene zajednice, gospodarstva, civilnog društva, svih onih koji žele pridonijeti zajedničkoj Europskoj uniji, a s druge strane je razradila niz izvješća koji se bave horizontalnim problemom za sve članice Europske unije. Nema ni jedne zemlje unutar Europske unije koja po današnjoj stopi prirodnog priraštaja zadržava broj stanovnika na kojem je. Svi su ispod. Francuska je najbolja na 1,79, mi smo na 1,45, što znači da smo baš mi kao Hrvatska markirali taj problem i u strateškom planu Europske unije koje donosi Europsko vijeće 2019-24. Sad smo to ponovo sugerirali Europskom vijeću da i to usvojimo krajem lipnja, čini mi se, da ponovno ta tema ostane, a oni su pripremili svu podlogu, čak i preporuku da države članice osnivaju ministarstvo demografije, što smo mi uradili i svojom voljom, ali i u konzultaciji s komisijom, i zato imamo ministarstvo demografije i useljeništva. Tako da ćemo o svim tim pitanjima govoriti nakon izbora.